Evo, mi smo došli danas, Hrvatska stranka prava, koji nosi listu 9. jedinice, general Glasnović. Došli smo ovdje u hrvatski grad Knin. Krenit ćemo iz Knina iz razloga što smo jedan i drugi vojnici, zapovjednici, pa ja ću malo biti prepotentan i vojskovođe. Mi smo dali veliki doprinos sa našim postrojbama da se uđe u Knin i zato nam je u srcu ovdje doći, pokloniti se na ovome spomeniku i dati neke smjernice kao pravaši, kao oni kada su nisu posustali i bili prvi među prvima kad je počeo rat, kad se stvarala Hrvatska država, tako i sada kada je nakon ove puzajuće demokracije što se nudi sve u ovim prostorima, odnosno u Hrvatskoj, kad vidimo u ovim strankama ko bi sve htio upravljati sa Hrvatskom, mi smo isto sad stali tu da u najmanju budemo ruku korektori hrvatske politike, jer mi imamo pravo na to, jer smo mi ti koji smo stvarali ovu državu, ona nam je u srcu, naš narod smo branili i želimo da naša Hrvatska bude u perspektivi jedna na jednom visokom standardu kao što danas nije, i želimo popraviti ono što ovi ili namjerno ili nenamjerno rade u hrvatskoj državi. Pa ja bi se osvrnuo konkretno, pošto sam 42 godine gospodarstvenik, na gospodarstvo, gledajući iz ove perspektive, znajući, zapošljavao sam ljude, znam šta je u gospodarstvu bit, moje najveće ljude koje sam zapošljavao odjednom, to je bilo 220 ljudi, znam šta je podijeliti plaće, znam šta je doprinose platiti, i kad vidim da je danas situacija u Hrvatskoj, da nam je 500.000 ljudi otišlo vani, to su 500.000 ljudi, ja bih ovako rekao da nikoga ne uvrijedim, ima bar 400.000 ljudi koji su ili visoko kvalificirani ili su sa višom stručnom spremom ili su zanatlije koji su sigurno profilirani, koji mogu dati veliki obol za proračun države Hrvatske i za standard Hrvatske države. Na tome treba poraditi. Evo, Hrvatska stranka prava i najvjerojatnije mi ćemo doći u Sabor, zalagat ćemo se za hrvatski narod da im se podigne standarda izmjena i dopuna zakona ovi koji namjerno opstruiraju i ne daju disati hrvatskom radniku i hrvatskim ljudima da se podigne na onu razinu koju ona zaslužila. Pa premijer i predsjednik, ja ću vam ovako reći, to su dva čovjeka istoga gnjezda, isto razmišljaju, jedan veliki antagonizam između njih su dva, ali zasigurno ono što, ako nisi bio branitelj, ako nisi branio i stvara svoju domovinu, ti ne možeš imati u srcu svoj narod i svoju domovinu. Oni to nemaju, zasigurno, i zasigurno sam, ja volim jedan moj prijatelj reći, tuđa vlada u našoj vladnici, s njima neko upravlja, a ako dođemo mi, a doćemo, zasigurno, mi ćemo biti korektori i znaćemo kako ćemo upravljati, i ima ljudi sa visokim stručnim spremom koji će zasigurno sa svojim kvalitetom, sposobnošću stati na mjesta, ne kao njihovi koji po podobnosti, a ne sposobnosti dolaze.